Val poskupljenja koji je zahvatio Hrvatsku naveo je građane da se po hranu i gorivo zapute preko granice. Jer oni kojima su blizu primjerice Mađarska ili Bosna i Hercegovina mogu značajno uštedjeti. Iako imaju PDV veći nego mi, čak 27%, cijene su u susjednoj Mađarskoj ipak niže. Marin Bilandžić i Željka Miša. Šikloš, gradić na hrvatsko-mađarskoj granici udaljen oko sat vremena od Osijeka. Ima nekoliko većih trgovina, pa nije rijetkost stresti i Hrvate u kupovini. Štedi se, kakva je situacija, dobro je. Treba doći. Koliko se uspije otprilike uštediti? Pa kažem, do 50%, do 50%. Recimo, naša Jana je kod nas negdje 9 kuna ili koliko, već ne znam, a tu je 4-4,5. Tako da isplati se. Pogotovo otkako je mađarska vlada početkom mjeseca zamrznula cijene šećera, brašna, ulja, mesa i mlijeka. Sjemenke, ovo je za sadit, za poljoprivredu, sve duplo jeftinije. U Mađarskoj jeftinije i natočiti automobil. Iako je vlada u Hrvatskoj zamrznula cijene goriva, one su među najvišima u regiji, iznad 11 kuna. U Mađarskoj se litra kreće oko 10 kuna. U Srbiji je eurodizel skuplji nego u Hrvatskoj, a jeftiniji eurosuper. Cijene po litri niže su i u Sloveniji. Najskuplje je u Italiji, gdje biste za litru izdvojili oko 13 kuna. Gorivo je jeftinije i u Austriji, a najviše se isplati točiti u Bosni i Hercegovini, gdje je litra jeftinija za 2,5 kune nego u Hrvatskoj. Tako na spremniku od 50 litara kod susjeda možete uštedjeti i 120 kuna. Mi imam vikendice blizu Bosne, tako da svaki put kad imam priliku definitivno tankam. 100 kuna uštedite na puni tank otprilike. Pa da mi je blizu, naravno da bi išao. Em što ne bi Hrvatska zaradila jedne kune od mene na porezu, em što bi uštedio par 100 kuna na svakom tanku. A obnizame cene, odnosno spuštamo cijene, kažu u Poljskoj. Kao da se dijeli besplatno. Na benzinske i trgovine pohrlile su tisuće Čeha, nakon što su poljske vlasti ukinule porez na hranu i gorivo. 8 koruna, ona 60 ili 3, tak to mate nekakvih 50 koruna. Pa smo je po prve vlastne stila s tim jako nakupen, protože jak se to zlemljivo, tak smo prijeli. Kup kreditari udjelam za tisicovku, tak u nazvi dal dva. Kurt mamy Czechów. Wszechno. Potrawiny, nabytek, dwerze, podlachy, wszechno. Jesteśmy radi, furt mogą jeździć do nas. I Srbija je još u prosincu zamrznula cijene osnovnih namirnica. U Sloveniji je hrana nešto skuplja, a država im je uvela jednokratnu pomoć od 150 eura za najosjetljivije. U Hrvatskoj je za sada zamrznuta samo cijena goriva. A po zamrznute cijene hrane, tko želi, može preko granice.